Danas smo u institutu Ane Flum imali i posebnu gošću. Danas imam stvarno veliku čast da mi je ponovo došla moja draga gospođa profesorica Šitum. Profesorica Šitum najkompetentnija je osoba koja o samoj koži zna baš sve, pa je činjenica da je upravo institut Ane Flum odabrala kao svoje mjesto uljepšavanja itekako važno i ima svoju težinu. Pa već više od 10 godina na moju sreću prijateljujem sa gospođom Anom, ali sam i njen klijent. Ja na permanentni make-up, odnosno trajnu šminku, kako bismo to preveli, gledam dvojako. Prvi moj pogled je stručni, a drugi je estetski kao žene. Kad govorimo o stručnom pogledu, onda moram reći da me prvo impresioniralo općenito u takvoj vrsti šminke, da se može učiniti značajna i korekcija, što je vrlo često potreba kod žena koje imaju ili neki asimetričan oblik, ne znam, obrva, nepravilan oblik usana, do onih koji su nakon značajnih operativnih ili nekih drugih medicinskih zahvata potrebni korekcije, a na neki način i ohrabrivanja kroz tu korekciju uljepšavanje. Dakle, to je čak jedna dimenzija koja se interpolira između mog odnosa kao žene prema trajnoj šminki, a i stručnog pogleda kao dermatologa. Ja moram reći da ono što je mene prvo privuklo doći u salon nakon razgovora sa gospođom Anom je upravo pouzdanost od prostora, urednosti, higijenskih uvjeta do vrlo stručnog odnosa prema sredstvima sa kojima gospođa Flum radi u svojim postupcima, dakle, permanentnog make-upa. Dakle, od medicinskih provjera, kvalitete preparata koji se od mikrobiološkog testiranja provode do drugih svih trajnosti, pouzdanosti, do svih deklaracija koje ona ima uz taj proizvod, su se razlikovali od svih mojih, neću reći, praktičnih iskustava, ali onih kad nazovete pa pitate koju imate vrst preparata koje koristite, pa vam neće se reći, neće pokazati deklaracija, nema rezultata testiranja iz Zavoda za javno zdravstvo gdje bi to trebalo odnijeti svaki uzorak. Onda zapravo shvatite kolika je neozbiljnost u pristupu toj problematici, koliko je to više orijentiranost na tržište i na to da se brzo zaradi, kolika su velika obećanja, a da nakon toga imate loše rezultate i medicinske probleme koje onda morate sa liječničke strane intervenirati. Profesoricu Mirnu Šitum snimili smo neposredno nakon tretmana osvježenja, pa se i sami možete uvjeriti kako je tretman zapravo neagresivan. Odmah nakon ovakve intervencije, koja može biti i više satna jer je to vrlo precizan rad, nemate niti oteknuće, niti nekakve iritacije, ni crvenilo, upravo zbog toga što se vrlo pažljivo radi sa iznimno kvalitetnim preparatima, što se i između rada, odnosno između zahvata, ako radite istovremeno i područje oči i usana, dobijete ljekoviti oblog, dakle jedan cjelovit tretman je koji vam jamči da nakon ovoga možete, evo, biti na televiziji, što nije uvijek ugodno, ali može biti ako se osjećate sigurno nakon ovakvog rada sa kvalitetnim proizvodima. Mnoge od vas postavile su nam pitanja treba li i može li se ovakav tretman permanentnog make-upa raditi i sada, neposredno prije odlaska na more. Nema nikakvih kontraindikacija za to. Boje nisu toksične, ne izazivaju fototoksične reakcije, što znači da bi u kontaktu sa suncem izazvale neku dramatičnu alergijsku ili iritativnu reakciju. Ne stvaraju nikakav rizik da ćete dobiti opekotinu na mjestu gdje se preparat, odnosno gdje se boja nanijela. Ja ne vidim razloga da bi bilo bilo kako protivljenja napraviti trajnu šminku prije ljeta. Naravno, ja kao dermatoonkolog uvijek savjetujem da ne zbog trajne šminke, nego općenito zbog mjera prevencije i opreza morate nanositi fotozaštitne sredstva na kožu cijelu, pa tako i na kožu lica koja ima trajnu šminku i onu koja ne. Eto, ja bih istaknula jednu veliku prednost trajne šminke.
Značajno vam se skraćuje vrijeme jutarnjih obreda uz šminkanje, mada je to vrlo ugodno vrijeme, ali praktički vi osim maskare za trepavice i rumenila na kožu lica ne morate ništa ne nositi jer je već sve iscrtano i to vrlo precizno kako nikad sami ne možete to napraviti. Osobito kad dođe neka dob, kad trebate i naočale za blizu, onda preko njih, to je vrlo nepraktično. Nepraktičan život postaje, a ovim se dobiva puno na vremenu i na sigurnosti. Dakle, mnogi su razlozi zašto bi trebalo napraviti.